Pozdrav dragi ljudi, ja sam Mato Topić i danas skupa razmišljamo o jednoj temi koja je jako aktualna i jako bitna. Evo ovako, puno puta smo doživjeli u životu da neko nam postavi pitanje ili barem nas tako pogleda na način tko si ti da ti nešto kažeš, tko te uopće za nešto pitao. Evo sam doživio puno takvih nekih situacija, trenutaka gdje jednostavno ljudi su prema tebi se tako ponijeli, osobito u zadnje vrijeme gdje sam malo ovako više izloženiji s obzirom da javno sam se aktivirao po pitanju iznošenja svojih nekih mišljenja za određene teme. Pa evo odmah mogu odgovoriti na to pitanje kada netko pita bilo koga tko si ti da ti nešto kažeš. Odgovor je da je baš svatko od nas ta osoba. Svatko od nas je osoba koju se nešto pita, svako od nas je osoba koja je ne samo da treba nešto reći, koja je dužna nešto reći. I ne samo reći, već djelovati i činiti. Evo na početku, slikovito ću ovako samo nešto vam pokazati, način na koji ja gledam stvari i kako vjerujem da zaista je. Evo ovako, nacrtao sam ovdje nešto, nije baš da crtam nešto najbolje, ovo je kugla zemaljska. Sad nadam se da me ovi ravnozemljaši neće ubiti, nije ništa zlonamjerno. Uglavnom, kugla zemaljska, odnosno zemlja je naš dom. Tko živi na zemlji, živimo mi. Ti što gledaš, ja isto također, sve stvoreno na ovoj zemlji zapravo stanuje na njoj. Svi smo u istom domu. S obzirom da smo svi u istom domu, ja čvrsto vjerujem da smo svi jedna velika obitelj. Ne znam, evo zaista da je itko ikada govorio tako na taj način, ali duboko sam uvjeren da smo svi jedna velika obitelj. Znači svaki čovjek, svi s kraja zemlje, sa ove ili sa one strane, ove ili one boje, svi smo braća i sestre, na jedan način svi smo jedna velika obitelj. S obzirom da svi smo ti koji smo tu privremeno, ne možemo baš biti za stalno, to smo svi se već osvjedočili da smo tu samo privremeno, tih nešto sitno, više desetaka godina, neko nažalost i manje. Stanovnici smo te zemlje, stanovnici smo tog doma. Iz tog razloga govorim da svatko od nas je dužan reći, svatko od nas je dužan i pozvan djelovati i ti si odgovoran. Isto tako govorim i sebi, znači ja ne govorim se na način da ja sam toga oslobođen. Mene se također tiče, ja sam dužan pod broj jedan ne samo za sebe, već i za ukućane. Kakva je situacija u tebi, ti si odgovoran za to. Kakva je situacija u tvome domu, ti si za to odgovoran. Kakva je situacija u tvome kraju, u tvome mjestu, u selu, gradu, ti si odgovoran. Kakva je situacija u zemlji cijeloj, ti si također za to odgovoran. Znate što se događa? Evo to što mene općenito zna nekad malo nažicirati, zato što u društvu s većinom ljudi s kojima i pričam, razgovaramo o nekim temama koje su aktualne, koje su bitne, svi se slažemo, svi imamo ista razmišljanja, svi vidimo stvari da jednostavno ne žele ljudi više gutati ono što im se servira, vide da neke stvari jednostavno ne drže vodu. Ali koji je najveći problem po pitanju toga? Najveći problem je taj što ništa se po tom pitanju ne čini. Samo sjedimo, zatvorimo se sva četiri zida i eto, ne valja ovo, ne valja ono, ništa nije u redu, ali što si po tom pitanju napravio? To pitam i sebe. Što si po tom pitanju napravio? I ti si odgovoran i tebe se pita. A znate što je najveći problem? Što ti koji pitaju to pitanje nekad smo i mi. Mi smo ti koji smo i kamen spoticanja kad netko se trudi, kad neko želi nešto napraviti, kad neko želi izaći iz te komfort zone, nešto učiniti u društvu, aktivirati se. Znate što onda mi činimo? Onda idemo, tražimo neke zamjerke za njegov život, tražimo neke nedostatke, tražimo ono što nije bilo dobro. Totalno smo nesposobni da vidimo dobro u drugome, pa dobro ni u društvu. Evo jučer baš sam, inače nemam običaj baš sada svaki dan čitati vijesti, normalno čovjek kad upali internet, htio ne htio, bombardira ga se sa raznim vijestima i dobro je, treba biti upućen naravno sa svime onime što se događa oko nas. Jučer sam upalio baš vijesti, upalio televiziju, gledao sam vijesti, toliko negative. Poplave, požari, ratovi, prosvjedi, korona, nema što nas nije snašlo. Realno, nisam neki teoretičar zavjere, jednostavno treba čovjek sagledati realno, situacija je baš zanimljiva, evo čudno neko je vrijeme u jednu ruku, svako vrijeme je čudno bilo na svoj neki način, ali ovo je također čudno na svoj neki način i svi smo nekako još zatečeni, iznenađeni smo sa tom situacijom koju nitko nije očekivao i ne znamo na koncu kakav će ishod biti svega toga. Ja vjerujem zaista da će biti sve dobro,
Ali na koji način, evo, kad bi išli gledati ovako sada, karikiram s tim izrazom, smak svijeta. Smak svijeta se događa pod brojan u nama kada mi povjerujemo u sve ono što nam se servira, kada povjerujemo da je sve negativno, da je sve loše, da nema nade, da će sve potonuti, da sve tone. Pa normalno onda čovjek koji svaki dan guta to, znači virus, ubojstva, bolesti, elementarne nepogode i sad svaki dan ti to gutaš, svaki dan o tome razmišljaš, samo time puniš svoju glavu. Čovječe, šta će biti od tebe? Kako ćeš uopće biti sposoban aktivirati se, sposoban nešto učiniti, sposoban pokrenuti se? Jednostavno, nesposobni smo, nažalost, u jako puno slučajeva vidjeti dobro. Vidjeti dobro u sebi, vidjeti dobro u našoj okolini, vidjeti dobro u drugim ljudima. Uvijek mislimo da ima neka kvaka ako je neko i radi nešto. Kritiziramo kada nitko ništa ne radi, ne valja. Ako neko nešto radi, opet ne valja zato što evo vidi mora biti neka kvaka, eto on želi ovo, tu su sigurno neki interesi i on je činio ovakve stvari, sad govori druge neke. Postali smo takvi da jednostavno potičemo noge drugima. Jedni drugima potičemo noge. I to je najveći problem. To je najveća kriza po meni koja nas je zadesila. Tko si ti da se tebe nešto pita? Ti si taj. Ja nisam buntovnik, nisam neki idealist, nešto nerealno da sad želim tu predstavljati, da potičem neki bunt, idemo sada nešto, ne znam što učiniti. Već one osnovne male stvari, te osnovne, jednostavne male stvari zapravo tvore naš život. Jako puno možemo učiniti, jako puno možemo dati, jako puno možemo izgraditi, počevši od našeg doma pa onda nadalje. Ali zato ti želim reći, to govorim i sebi, nemoj šutiti više. Pod krinkom nekog lažnog mira, neke zone u kojoj jesi, ne želiš se nikom zamjeriti, uvijek moraš biti nasmijan, moraš šutiti, u firmi isto radiš 20 godina isti posao za plaću s kojom nisi zadovoljan i jednostavno gutaš to. Pa pokušaj se izboriti, barem pokušaj. Pa pokušaj razgovarati, nešto promijeniti, ali nemoj mrmljati i pričati u pod, a onda pred nekim se smijati. To je ta bitna razlika. Nije ni poanta zapravo u tom nekom vidljivom, konačnom nekom cilju, već je poanta u tom nastojanju. Da nastojimo, da se trudimo i mene to najviše boli zato što toliko kvalitetnih ljudi koji jesu sposobni, kojima je dano da mogu činiti velike stvari, zapravo šute, drže se po strani iz te neke lažne poniznosti, lažne skromnosti, ali ništa ne čine. I onda se žalimo, onda se bunimo, ništa ne valja, evo vidi kakvi su ovi na vlasti, kakvi su ovi tamo, kakvi su oni tamo. Znaš zašto su oni na vlasti? Oni su na vlasti, ne govorim sada ovako, ne želim da me se sada shvati krivo ili da mislim politički ili nešto, već općenito ljudi na kojoj god poziciji bili. Oni su tamo zato što ti si im to dopustio. Ti si taj koji si im pomogao da dođu do toga. Svojom šutnjom, svojom indiferentnošću, što se makneš sa strane i čekaš, evo izvolite ti, a ja ću biti pošten, ali bit ću pošten u sva 4 zida. Pa izađi na vidljivo, pa izađi na van. Izađi i bori se, pa nemoj više dopustiti da drugi, oni glupi, oni nesposobni, oni sa onim izvrnutim vrijednostima, sa krivim vrijednostima, sve što nam se servira, evo što i sami vidimo. Ti su ljudi, oni koji upravljaju našim životima, ti su ljudi, oni koji govore kako ćemo mi živjeti, a mi pod nekom krinkom dobrote gutamo to i život tvoj bijedni, jadni ide, čekaš možda jednom da ti sjedne na lotu, pa onda će možda se nešto dogoditi, ali zapravo šanse da se nešto dogodi mimo tog lota je 0. To želim reći. Ne govorim sada samo o materijalnom smislu, već govorim u smislu općenito kvalitete našeg života koja može biti puno bolja, kvalitete našeg društva koje također može biti puno bolje, ali je na nama. I nekad to zvuči tako da pomislimo joj šta ja mogu tu učiniti, ja sam pojedinac. Istina je, ti si pojedinac i bit ćeš puno puta sa bilo kojim načinom djelovanja izložen primiti koji šamar, pa možda i nešto više. Zato što smetaš onima kojima su ugrožene njihove pozicije, njihove one sve krađe koje mi podupiremo. I ne govorim sada o materijalnom smislu, još jednom želim se izraziti dobro da me neko krivo ne shvati. Govorim o smislu i našeg mira, o kvaliteti našeg življenja, o kvaliteti naših odnosa, o kvaliteti svega onoga gdje naša noga korača. Mi smo zaslužni i puno toga možemo napraviti, počevši od onih malih stvari koje jesu temelj i preduvjet za sve one velike. To bi bilo sve od mene, neću biti predug, mislim da sam bio jasan. Opet sam kavu si napravio i opet je nisam popio, ali nije kasno, popodne imam vremena.
Sve vas lijepo pozdravljam i još jednom vas pozivam, ako možete dole stisnite da se pretplatite i stisnite like. Puno bi mi značilo evo, za sav onaj moj rad koji imam još u planu. Tek krećem, a vjerujem zaista da velike stvari jesu ispred. Želim da vi također budete dio te priče, da skupa gradimo to bolje društvo, da skupa izgrađujemo, skupa razmišljamo i dolazimo do onih spoznaja koje nas i čine kadrima, da imamo u sebi mir, da budemo radosni i da imamo svu onu puninu na koju jesmo pozvani i koja je tu za nas, ali često puta je ne vidimo i često puta je mahom odbijamo iz možda jednog neznanja ili određene lijenosti. Tako da to bi bilo sve od mene, držite mi se i sve vas pozdravljam. S Bogom!